Mjesto događanja jezera Banja. Vrijeme sunčano, vjetra niotkud, temperatura vode taman po mjeri plivača. Volonteri na svojim mjestima, a natjecatelji željno iščekuju početak još jednog triatlona. S obzirom na to da je odaziv veći nego ikada, mnogi su testirali svoju kondiciju. Najstariji natjecatelj bio je Damir Šlajs iz Đakova, a ujedno je sudjelovao na svih 9 izdanja triatlona u Vinkovcima. Bio sam jedan 18. što je za mene odlično i po kategorijama sam bio par puta na postoljima. Na ovogodišnjem 9. vinkovačkom triatlonu prijavljeno je 113 natjecatelja, a također je svoju utrku odradilo 50-ak djece. Tako su djeca otrčala 600 metara trkačke dionice, dok se triatlon natjecanje sastojalo od 400 metara plivačke dionice, 16 km vožnje biciklom te završnih 5 km trčanja. Da nije lako organizirati jedno ovakvo natjecanje, posvjedočila nam je i predsjednica triatlon kluba. Sigurnost je najbitnija u utrci, tako da svatko mora pokriti svoj dio organizacije. S obzirom na trenutne okolnosti u sportu, izuzetno su zadovoljni i organizacijom i odazivom, a natjecatelji su pristigli iz različitih krajeva Lijepe naše, kako bi sudjelovali na ovom sve atraktivnijem natjecanju. Imamo iz Zagreba, Rijeke, Đakova, Osijeka, Vukovara, Slavonskog Broda. Jednostavno, taj naš vinkovački triatlon je postao prepoznatljiv u Hrvatskoj. Nama je iznimno drago što svake godine raste broj natjecatelja koji se natječu na ovome za nas vrlo bitnom i važnom događaju, pa i za sam grad Vinkovce. Koliko je ova utrka zahtjevna, svjesni su i predstavnici grada Vinkovaca. Inače su organizatori triatlona koji su došli podržati natjecanje. Hvala svim volonterima, hvala organizatorima. Ovdje pokazujemo da sport nema alternativu, da je sport iznimno važan za zdravlje svih nas, te na najbolji mogući način održavamo i naš grad i sve u stvari na jednoj visokoj razini toj sportskoj. Plivačka dionica odrađena je na Banji, uslijedila je biciklistička ruta oko jezera, a zatim su natjecatelji makadamskom cestom pristizali do Bosuta gdje se prelazio most, a šetnicom uz Bosut došlo se do Sopota, nakon čega su se biciklisti zaputili do Rokovaca, te se vratili biciklističkom stazom ponovo do Sopota, a zatim je uslijedio povratak na Banju. Kao šlag na tortu uslijedilo je trčanje koje je natjecatelje vodilo do dva mosta u gradu, a zatim je uslijedio povratak na Banju gdje je bio i konačni završetak utrke. Veliki broj posjetitelja nestrpljivo je iščekivao slavodobitnike triatlona. Pobjednici su se birali u više kategorija, a ukupni pobjednik u konkurenciji muškaraca bio je Filip Mičić iz Mohova. Ova utrka je bila super, malo sam loše isplivao, ali sam onda kad sam ušao na bicikli sam stisnio da ulovim prvu grupu, ali nažalost prva grupa je negdje zalutala i onda sam ja ušao prvi u tranziciju i poslije sam otrčao, nije bilo nikog iza. Konkurencija je bila jako jaka, ispred mene je bilo 5-6 dosta jakih natjecatelja, ali su zalutali nesrećom i ja sam završio prvi. Svi sudionici koji su došli do cilja dobili su medalju, dok su oni najbolji nagrađeni različitim nagradama. Sonja Sabo iz Đakova u cilj je ušla kao apsolutna pobjednica u ženskoj kategoriji. Bilo je na trčanju biti najteže, bicikl još nekako, onda kad dođe na trčanje još vruće, ali bilo je okej. Okay. Sad počinje biti nama penjačka sezona, ja sam više u penjanju, a ovak kad sam tu vikendom dođem na ovo. Cilj ovakvih natjecanja je, poručuju organizatori, promicanje aktivnog načina života, sporta i rekreacije na otvorenom svih dobnih skupina društva.